Ja ću vam danas ukratko, koliko je to moguće okvirnog predavanja, nešto govoriti o takozvanim crnim bilježnicama. To je Heideggerov tekst, to je izišao, počeo izlaziti, to su četiri debele knjige od 2014. nadalje, i koji je izazvao prilično veliku senzaciju, podjelu među interpretima Heideggera, koja latentno već postoji duže vreme. To je dovelo skoro do raspada Heidegger udruženja. Posebno su bile žestoke diskusije u Francuskoj i Njemačkoj, ali o tome možemo kasnije. Uglavnom, one su bacile jedan specifičan novo svjetlo na cjelinu, ja bih rekao, Heideggerovog filozofiranja. Ovako, na koncu Drugog svjetskog rata nalazio se Heidegger u prilično kaotičnom stanju, u raspoloženju. Bojao se francuske okupacije Freiburga, bio je u strahu za vlastitu sudbinu. Jedno vrijeme skrivao se kod redovnika u benediktinskom samostanu u Bajronu, zatim je doživio svojevrstan psihički slom te je potražio pomoć kod psihijatara i nadbiskupa Freiburga. Međutim, Heidegger se začuđujuće brzo oporavio, te je uskoro napisao svoje poznato pismo o humanizmu, pisano 46. objavljeno 47. A to je bio njegov prvi objavljeni rad nakon rata, koji je ubrzo izazvao veliku pozornost. Taj tekst iz više aspekata vrlo problematičan, dapače, moglo bi se reći na osobiti način prijetvoran, ali istovremeno predstavlja doista izvanredno umješno i efektno samoinscenirane i rafinirano sofističko samotumačenje vlastitog filozofijskog puta. Upravo nakon završetka rata i započetog javnog istraživanja slučaja Heidegger. Uskoro nakon objavljenja taj tekst dobiva široko i osebujno utjecaj prvenstveno u Francuskoj, a kasnije kod neortodoksnih marksista u tadašnjim socijalističkim zemljama, a posebno kod nas u okviru praksis grupe. Međutim, taj tekst, uprkos svom znatnom utjecaju, nije bio predmet opsežnih kritičkih interpretacija. A sada, nakon objavljivanja crnih bilježnica, čini se iz više razloga instruktivno usporediti crne bilježnice sa tekstom pisma o humanizmu. Što se tiče crnih bilježnica, čini mi se neophodno unaprijed naglasiti da se tu radi o svojevrsnom misaonom dnevniku koji je pisan niz godina. Osim toga, taj je tekst Heidegger vlastoručno korigirao i odredio da bude objavljen kao završetak njegovih sabranih djela. Dakle, to nije nešto što je sad slučajno nađeno. Prema tome, očito je da mu je sam Heidegger namijenio sasvim posebnu ulogu, može se reći svojevrsnog filozofijskog testamenta, a čije objavljivanje za pretpostaviti je promišljeno određeno za relativno daleku budućnost. I tako se dogodilo. Obzirom na sadržaj samih crnih bilježnica, u tima se stotinama i stotina stranica, djelomično izuzetno redundantnih, nalazi jedva bilo kakvih novih Heideggerovih misaonih i filozofijskih postignuća. Sve u svemu radi se prvenstveno o mnogobrojnim dodatnim objašnjenjima njegovih stališta iz djela Bitak i vrijeme i ostalih objavljenih radova predavanja iz 30. godina. Tako je on još 46. godine, dakle u bilježnicama, indignirano ustanovio sljedeći citat: "Još se nije čak ni započelo sa promišljanjem bitka i vremena." Kao nešto novo i istovremeno iznenađujuće, pokazuje se ovdje dokumentirano Heideggerovo vrlo živo i intenzivno sudjelovanje i strastveni interes na ideološko-političkim zbivanjima, čak do razine onog dnevnog političkog. U doba vladavine nacionalsocijalističkog režima, pa sve do 48. jer bilježnice do sada objavljene idu do 48. godine. Promatrano iz takve perspektive odnose se Heideggerova razmatranja i komentare iz crnih bilježnica uglavnom na sljedeće problemske sklopove. Povijesna uloga Njemačke, bit nacionalsocijalizma, zatim Njemstvo, židovstvo, Grci, Zapad,
zatim svjetsko-povijesna opasnost od amerikanizma i komunizma. Uz to se Heidegger iscrpno bavi problemom Rusije, odnosno opasnostima bolševizma, a kojega on izjednačava sa svjetskim židovstvom. Dok se u četvrtom svesku, to je 42. 48. u primjedbama nakon rata dolazi posebno do izražaja njegova potpuna nespremnost uvidjeti i priznati bilo kakvu vrstu njemačke krivnje i moralno-političke odgovornosti za katastrofu Drugog svjetskog rata i holokausta. Pri tome on stilizira svoj vlastiti angažman za nacionalsocijalistički pokret 33. kao profetsko upozoravanje na pogrešni razvoj jednog novog početka svjetske povijesti, a u liku nacionalsocijalističkog pokreta. Budući da se je tu radilo o tako nečem kao novom početku, to je njegov izraz, a kojega je pak promatrano iz obzora povijesnosti bitka, valjalo, citat, iz misaonih razloga odobravati. Osim toga, on opširno opisuje kako je zapravo još od 1933. pa sve do trenutka pisanja teksta bio stalno ometan i denunciran od raznih neukih, to je smisleno nesposobnih pristaša i ulizica režima. Dakle, misli se na Hitlerovog režima. Isto tako valja spomenuti kako Heidegger opetovano naglašava kako sadržaj tekstova crnih bilježnica po karakteru nikako nisu neki aforizmi i životne mudrosti, već inzistira na tome da se tu radi o nečem sasvim drugom, naime o osveštenju. To je njemački termin Besinnung. Moglo bi se reći o osveštenju navlastitim promišljanjima, prebiranjima. Doduše, valja naglasiti da njemački termin Besinnung ima prvenstveno religiozno teologijsko podrijetlo. To nije nikakav filozofijski termin. Valja isto tako naglasiti da je vrlo teško složiti se sa takvim Heideggerovim očito obrambenim stavovima, jer doista nije teško vidjeti kako se tu radi o tekstovima očito pisanih u Nietzscheovoj maniri, aforizama i neke vrste životnih mudrosti. Cjelina teksta crnih bilježnica su svojevrsni aforizmi, često sasvim trivialnog karaktera, pa bi možda sve skupa bilo adekvatnije nazvati uputstva, a inače su tako naslovljeni pojedini dijelovi, ka blaženom životu. Da se ostanu visoko cijenjeno tradicije, naime to je poznati naslov jednog Fichteovog rada, uputstva ka blaženom životu. U crnim bilježnicama spominje se problematika humanizma samo na jednom mjestu i to na sljedeći način, citat. Stoga i upravo tamo neobično religiozno, poslovno, politička obrana kršćanstva. Stoga također i tamo potpuna nesposobnost poimanja metafizičkog početka zapadnjačke povijesti kod Grka u njegovoj beznadnosti. Stoga kao već dugotrajna posljedica izmicanje u humanizam. Kraj citata. A pa stranica dalje, kaže Heidegger, tome pripada i tvrdnja da za razliku od nacionalsocijalizma, fašizam je bio nešto romantično i to, citat, obzirom na pouljuđenje ljudskog u samoizvjesnoj umnosti, kraj citata, te što više stoga se mora, citat, jednog dana provesti i otklanjane od kršćanske crkve. To kaže Gojenac i cijelo školovanje u organizaciji jezuita. Ali zatim, negdje 48. kaže Heidegger sljedeće, citat, neobično, nakon objavljivanja pisma o humanizmu, moglo bi se pomisliti da će ono biti shvaćeno. Dakle, opet nisu promišljali.
Dakle, opet nisu promišljali, ne samo da nisu promišljali desetke godina bitak i vrijeme, nego niti pismo o humanizmu. Naravno, pri tome je on mislio na mnogobrojna i nedostatna i kriva tumačenja bitke i vremena. Pa opet nešto kasnije primjećuje kako je već u svom spisu Što je metafizika ustanovio da je, citat, čovjek kao tu bitak pastir bitka. Dok sada u pismu o humanizmu kaže da je čovjek pastir bitka. Pa se pita zar oni ne primjećuju da obje rečenice govori jedno te isto. Heidegger zatim još upućuje na odjelak 66 u tekstu Crnih bilježnica, ali tamo dana objašnjenja nisu posve jasna, odnosno samo ih se uvjetno može slijediti. Na dotičnom mjestu Heidegger kaže da je riječ pastir idilično dvolično ime, ali istovremeno to nije nikako nešto moralno ili uzvišeno, već je to promišljena riječ. To je citat. Zatim rabeći osebuja metaforički jezik, ali istovremeno primjenjujući terminologiju iz dijela bitak i vrijeme, tvrdi da je, citat, namjesnik bitka isto što i pastir bitka. To ću sad ostaviti bez daljnjeg komentara. Inače, Heidegger često navodi različite primjene nerazumijevanja njegovih teza o povijesnosti bitka, i za to on uvijek ima dakako i odgovarajuća objašnjenja. Na primjer sljedeće vrste. Citat. Refleksija i samoutemeljenje pripadaju do duše filozofiji, ali ne i ka, sad tu on rabi jedan termin, andenken. Dakle, to uopće nije ni riječ u njemačkom jeziku normalna, a pogotovo nije nikakav filozofski termin. Andenken bi značilo nešto kao zamišljanje. Dakle, to je nešto što pripada, mogli bi reći, postmetafizičkom mišljenju kakvo je njegovo. Ovdje se jasno vidi kako se sam Heidegger sasvim svjesno otklanja od tradicije filozofijskog diskursa. A onda, opet, se kod njega mogu naći sljedeće, zapravo čudnovate tvrdnje. Citat. 1807. Fenomenologija duha. Dvotočka. 1867. Kapital. Dakle, Karl Marx. I onda 1927. bitak i vrijeme, gdje sam sebe opet stavlja u izričitu metafizičku tradiciju. U Heideggerovom se pismu o humanizmu iz 46. nalazi njegovo osebujno odbacivanje humanizma, ali osim toga ključ za njegovo novo formuliranje pitanja o bitku. Dakle, tada se radilo, kako kaže Heidegger, citat, o potresanju svega opstojećeg, cjeline bića, u sadašnjem trenutku svijeta. Time zadobiva svjetsko povijesno utemeljenje pitanja o bitku, to jest ovdje o svijetu, sasvim izuzetno značenje. Heidegger zatim obrazlaže kako, citat, ono humano ostaje stvar njegovog mišljenja. Jer humanizam je, citat, težnja i briga da čovjek jest čovječi, a ne nečovječi. To jest izvan svoje biti. Te zatim dalje objašnjava kako, citat, ljudskost čovjeka počiva u njegovoj biti. Prema tome, Heideggerov je humanizam onaj koji, citat, misli ljudskost čovjeka iz blizine spram bitka, da pače, još više, citat, prema tome ne stoji na kocki samo čovjek, već povijesna bit čovjeka u njegovom podrijetlu iz istine bitka. Kraj citata. Međutim, budući da je po Heideggeru bit humanizma metafizička, a metafizikom vlada zaborava bitka, dolazi Heideggerovo mišljenje do, citat, uvida u upitnu bit humanizma, odnosno njegovo mišljenje dolazi do toga da, citat, prvotno misli bit čovjeka i još više od tuda se nadaje mogućnost da se, citat, riječi humanizam povrati njen povijesni smisao. Dakle, to je iz pisma o humanizmu.
Po Heideggerovom egzistencijalnom ontologijskom poimanju ideje čovjeka, humanizam nije ništa prvotno, već je kasni rezultat povijesnog procesa. Radi se o kasno antičkom rimskom tumačenju grčkog shvaćanja pojma pa ideja, a koji je ponovno oživljen u renesansi. Budući da je po Heideggeru u tradicionalnom metafizičkom poimanju čovjeka, još od Aristotela, čovjek bio određen kao animalno i racionalno biće, odnosno kao zon, logon, ehon, zato je u toj tradiciji bila promašena bit čovjeka. Drugim riječima, čovjek ne može biti određen u odnosu na neko više ili niže biće, već jedino obzirom na pitanje o samom bitku. Stoga se za Heideggera pojam humaniza predstavlja kao istrošeni termin, te je njegovo ponovno oživljavanje unaprijed osuđeno na propast, budući da je sam humanizam uvjetovan metafizikom, a koja je od Platona do Nietzschea određena zaboravom bitka. Tome nasuprot Heidegger tvrdi da jedino ako čovjek bude u budućnosti, citat, mogao misliti istinu bitka, tada će on misliti iz egzistencije, odnosno, citat, egzistirajući stojio on u usudu bitka. A kako se za Heideggerovo mišljenje radi o tome da se, citat, misli iz egzistencije tu bitka, to mišljenje mora nužno težiti onom bitnom, naime, iskusiti povijesnost bitka. Te je upravo iz tih razloga mišljenje u bitku i vremenu protiv humanizma, kaže tako Heidegger. To stajalište Heidegger iz različitih aspekata više struko objašnjava u pismu humanizmu, ali pri tome ne daje nikakva pobliža sadržajna objašnjenja i određenja tog novog shvaćanja humanizma. Mora se doduše isto tako naglasiti da takvih razrješenja prvotnog shvaćanja humanizma nema ni u dijelu Bitak i vrijeme. Sada valja istaknuti tri bitna problemska sklopa, neovisno od stalnih pokušaja ispravljanja krivih interpretacija dijela Bitak i vrijeme u Heideggerovim promišljanjima u crnim bilježnicama. Prvo, Heidegger sam sebe deklarira u različitim formulacijama kao ono koji odobrava nacionalsocijalizam, da kako ne u svakodnevnom vulgarnom smislu. Kod Heideggera se radi, a kako to sam često naglašava, i uprkos svih gorkih razočarenja kojima je bio izvrgnut, o nečem sasvim drugom, naime nužnom bitnom odobravanju nacionalsocijalizma iz, kako on kaže, misaonih razloga. Međutim, kako je sam mora ustanoviti, to od strane vladajućeg režima nije bilo niti respektirano, ni honorirano. Krivnju za to snose različite, citat, prazne preuzetnosti intelektualaca, možda bi se moglo reći humanista različitih vrsta. Pod dva, Heidegger zastupa osebujni antisemitizam koji je utemeljen u povijesnosti bitka, to je svjetskom se židovstvu pripisuje navlastita razarajuća uloga u zapadnjačkoj povijesti. I treće, moderne revolucije, prosvjetiteljstvo, liberalizam, amerikanizam i bolševizam, komunizam, odnos, to je sve moderni, to su sve moderni sistemi totalitarne diktature koje imaju podrijetlo u židovsko-kršćanskom monoteizmu. Već se dugo vremena raspravlja o tome da li je Heidegger imao samo kratkotrajne simpatije za, kako je on naveo, i to poslije rata, unutarnju istinu i veličinu tog pokreta, ili on zadobio takav uvid putem bitnih postignuća svog mišljenja. Tekst crnih bilježnica pokazuje iscrpno i jasno da ono što Heidegger drži za bit nacionalizma može biti pojmljeno i utemeljeno jedino u pojmovlju, odnosno određenjima i opisima iz dijela Bitak i vrijeme i ostalih objavnih radova iz 30. godina. Drugim riječima,
Upravo iz duha svoje egzistencijalne ontologije mogao je Heidegger provesti utemeljenje i opravdanje nacionalsocijalizma, tog duhovnog nacionalsocijalizma, svog vlastitog, iz obzora povijesti bitka. Pri tome nikako ne treba ostati nespomenuto da je bilo dovoljno broj autora koji su uvjerljivo zastupali i obrazlagali to stajalište davno prije objavljivanja crnih bilježnica. Ja ću samo navesti jednog. Dakle, mislim na Karla Levita, koji je bio, po mom mišljenju, njegov najbolji i najznačajniji učenik. To je bio učenik prve generacije i osim toga jedini koji se kod njega habilitirao i to sa vrlo kritičkim stavovima naspram Heideggerovog dijela. Levit je Levit je sreo Heideggera 1936. u Rimu. Levit je bio u emigraciji, a Heidegger je došao predavati u organizaciji nacionalsocijalističkog režima. I osim toga je, što nije bilo baš neophodno, cijelo vrijeme nosio u reveru značku ove nacionalsocijalističke stranke. I kad je bio sa Levitom na ručku privatno sa njegovom ženom, to uopće nije skidao. To napominje Levit. I on je Levitu u razgovoru izričito potvrdio, to je Levit već davno naveo, kako je njegov pojam povijesnosti, dakle to je jedan od nosećih termina dijela Bitak i vrijeme, bio taj koji mu omogućio pristup ka nacionalsocijalizmu. Dakle, uvijek se to radi o tom duhovnom nacionalsocijalizmu, ne ovom vulgarnom svakodnevnom, i dapače bio je utemeljenje za njegovo političko, kako on sam kaže, pristajanje uz režim. Ja mislim da se mora priznati kako je doista sasvim nerazumljivo kako taj Heideggerov jednoznačni i uvjerljivi iskaz kako je bio naprosto godinama ignoriran od mnoštva njegovih interpreta. Međutim, sada su crnim bilježnicama može pročitati kako sam Heidegger obrazlaže da je on, citat, misleći iz povijesti bitka u godinama 33-34 držao nacionalsocijalizam za mogućnost prijelaza ka nekom drugom početku. Kraj citata. Ali dodaje kako istovremeno pokrešno prepoznao i podcijenio taj pokret. Ali u kojem smislu i kako to nije obrazloženo. Međutim, na koji je obuhvatni način Heidegger odobravao nacionalsocijalizam iz obzora povijesnosti bitka, može se potvrditi i prikazati putem njegovih sljedećih stavova. Citat. Metafizika tu bitka mora se prema svojem najunutarnjem sklopu produbiti i proširiti ka metapolitici povijesnog naroda. Kraj citata. Međutim, da bi se tako nešto uopće bilo moguće, potrebne su novovrsne revolucije. Pa stoga Heidegger vidi da se, citat, povijest zapadnjačkog čovjeka kreće ka jednoj točki, a preko koje se može preći samo putem takve vrste odluka koje su nužne bile nepoznate dosadašnjoj povijesti. To je bilo napisano 38. Dakle, kad se već jasno nazirala sva jedinstvenost takvih odluka. Prema Heideggeru, pretpostavka takvog preokreta bila je, citat, preobrazba čovjeka od subjekta ka utemeljitelju i čuvaru tu bitka. A to je nužnost bitka samog. Kraj citata. Ali, obrazlaže on dalje, citat, samo i jedino Njemac može nanovo opjevati i izreći bitak, nanovo osvojiti bit teorija i stvoriti logiku. Kraj citata. Tim putem bi Njemci mogli postati zavičajni u jednom, citat, jedinstvenom između bića i bitka. I stoga se nadaje
I stoga se tu nadaje, citat, sačuvano i prikriveno određenje biti njemstva. Samo na taj način može nastati jedan novi tu bitak, ali pri tome se ne radi o nekom novom tipu ili idealu, jer tako nešto bi odgovaralo metafizičkom podrijetlu, također i logici metafizike. Drugim riječima, tu se radi o nastajanju nečeg sasvim novog i navlastitog. Dakle, sa tim drugim početkom preko nacionalsocijalizma. Kasnije, 1946. godine, govori Heidegger na izgled ironično o zabludi iz 1933. Jer kako kaže, tada se nije radilo o pukoj političkoj zabludi u smislu zauzimanja neke strane, već oprečno, citat, politički u svjetsko-povijesnom smislu odluka nije bila nikakva zabluda. To je mišljenje kao kraj metafizike iz početka na ono početno tehne kod Grka. Kraj citata. Takve se vrste objašnjenja njegovog pristajanja i sudjelovanja u pokretu iz 33. tematiziraju raznolikim varijantama, pa on ide čak tako daleko da tvrdi da se današnja kampanja protiv njega, dakle nakon Drugog svjetskog rata, po brutalnosti i spretnosti daleko prevladava one Hitlera. Ali Heidegger je tada izgleda doista bio sasvim uvjeren da se pri tome uopće nije radilo o njegovoj osobi, već o, citat, izdaji spram mišljenja, to će reći, povijesnog određenja naroda, koje je bilo naravno dato u njegovoj osobi. Takva bi se groteskna uvjerenja i naknadna retuširanja vlastitih djelovanja moglo označiti, rekao bi ja, kao pretvornu utjehu u obzoru povijesnosti bitka. Heideggerova konstrukcija zapadnjačke povijesti iz aspekta povijesti bitka počiva na dva stupa. Kao prvo, radi se s jedne strane o prvom početku kod Grka, te zatim o drugom početku koji se ozbiljuje putem i preko zadaće Njemaca. Ta se konstrukcija svakako može promatrati kao neka vrsta izokrenutog hegelijanizma, a na sličan način kao i koncepcija o zaboravu bitka. Heideggerov argumenti za tu konstrukciju su dovoljno poznati iz ranih objavljenih radova. Međutim, sada se u crnim bilježnicama u njegovoj konstrukciji povijesti bitka iz zapadnjačke povijesti pokraj grčkog, prvog grčkog i drugog njemačkog početka pojavljuje novi, treći element u liku svjetskog židovstva. Nakon toga Heidegger ustanovio da se tada, naime koncem 30. godina, povijesni tu bitak čovjeka utemeljuje na tri elementa. To su, prvo, pojedinci, to su oni koji se danas bore. Drugo, to su žene, one koje putem izvorne ljubavi čuvaju nerazorive prostore ljubavi. Doma, ne? I treće, to su pjesnici i mislioci, koji u prikrivenosti pjesnički priređuju ono buduće. To je vjerojatno ono. Heideggerovi opisi položaja to troje u obzoru povijesti bitka, a kako on naglašava, oni moraju voditi više nego opasni život. Usred trivialnog življenja, lijepi su primjer njegove, ja bih rekao, vlastite sentimentalne poezije povijesnosti bitka. Međutim, u svemu tome je bitno da se djelovanje to troje odvija u prikrivenosti. A pri tome je takva vrsta djelovanja nešto, citat, jedinstveno. Jedinstveno kao početak naše zapadnjačke povijesti. Dakle, to je njegovo određenje trećeg početka iz konca 30. Ovim sažetim obrazloženjima trebalo je osnovnim crtama prikazati kako je Heidegger na način reinterpretacije mnogih nosećih pojmova iz dijela Bitak i vrijeme,
a uz istovremenu pseudokritiku suvremenosti nacionalsocijalizma, dao utemeljenje i opravdanje vlastitog filozofijskog odobravanja novog početka Zapada, kao i uloge Hitlerovih uništavajućih ratova, a u obzoru povijesti bitka. U okviru toga novog početka povijesti bitka zadobiva po Heideggeru židovstvo, svjetsko židovstvo, jedinstvenu ulogu. Tadašnju izuzetnu ulogu Njemačke, ali očito i vlastitog mišljenja, vidi Heidegger na sljedeći način. Citat. Biti Njemac, dvotočka, pred sebe baciti unutarnji teret povijesti Zapada, te ga staviti na ramena. To je zasigurno bila ogromna zadaća, pogotovo kada je samo sasvim mali broj ljudi bio spreman i dorastao tome. Heidegger zatim odmah i pobliže objašnjava i značenje tog tereta povijesti Zapada, te kao prvo objašnjava zašto se Njemci mogu radovati zbog, citat, izbijanja rata protiv bolševizma. Međutim, kako kaže Heidegger, Njemci će tek kasnije moći pravilno ocijeniti tu Hitlerovu ogromnu zaslugu, on je zato i on dalje ne objašnjava, a za sada mora biti dostatno citirati rečenice iz Hitlerove objave rata u Poljskoj, a gdje Hitler kaže, i to je poznato, kako je pritisnut velikim brigama za svoj narod, morao ići i tako dalje. Dakle, toliko Heidegger o početku. U tom kontekstu kaže Heidegger i sljedeće. Istovremeno dolazi na vidjelo i, citat, zlopatnjaštvo bolševističke politike. Ponovno se pojavio Židov Litvanov u Berlinu. Došao je, to je političar bio, ministar vanjskih poslova. Kada se čitaju takve rečenice, može se doista zapitati kako to da se Heidegger u okviru svojih fundamentalno-ontologijskih promišljenja povijesti bitka, usudom Zapada, bavi takvim trivialnom dnevno-političkim događanjima, dok istovremeno ni na koji način ne spominje pogrome kristalne noći, 8. studenog 1938. i goreću sinagogu koja se vidjela iz njegove predavone. I on je predavao. Drugog dana je on predavao, imao je seminar o tome, a sinagoga je gorela. Ni jednu riječ o tome. O tome postoje dokumenti. Izdavač Heideggerovih crnih bilježnica predmnijeva da je Heidegger u to doba bio pod utjecajem u to vrijeme u cijeloj Europi dosta utjecajnog pamfleta pod naslovom Protokoli sionskih mudraca. A kao što je dobro poznato, upravo je taj pamflet bio omiljena literatura i zasigurni grandiozni izvor obrazovanja Adolfa Hitlera. Zanadati se da to nije bio slučaj kod Heideggera, mada mnogi njegovi iskazi tako katastrofalno sliče Hitlerovim paranoidnim formulacijama. Pa prema tome i u tom slaboumnom pamfletu. Ovdje svakako treba naglasiti da se u tekstovima crnih bilježnica nalaze dva tipa antisemitskih iskaza i tvrdnji. Kao prvo, to je nešto novo i doista teško opterećujuće za Heideggerovo mišljenje, radi se o antisemitskim stavovima u obzoru filozofijske povijesti bitka. I s tim se svakako mora razračunati, raspraviti. Drugo je, to je niz trivialnih i vulgarnih antisemitskih invektiva, ali koje, ja bih rekao, ne proizlaze bezuvjetno iz lektire protokola. Prije za pretpostaviti da oni dolaze iz drugog izvora, to je iz drugog povijesno vrlo utjecajnog pamfleta, a to je tekst Richarda Wagnera Židovstvo u glazbi iz 850. i drugo izdanje 69. U tom su tekstu na mjerodavan način za cijelo 19. stoljeće sve do Hitlera osobno na obuhvatan i maliciozni način sabrane sve predrasude o židovima, židovstvu, o njihovo razarajuće ulazi. Dokazano je da je Hitler, osim toga poznato najveći Wagnerijanac, u svojim antisemitskim ispadima skoro doslovno citirao Wagnera.
Sa sigurnošću se može pretpostaviti da i Heidegger poznavao taj tekst, pa se prema tome svi njegovi vulgarni invektivi o židovima, o njihovoj takozvanoj naglašenoj računskoj darovitosti, spretnosti u računjanju, muljanju, miješanju, premještanju, odnosno sve te trivialnosti o takozvani Schacherjuden, nalaze sasvim lijepo sabrane već kod Wagnera. Ali kad već govorimo o utjecajima, sa sigurnošću se može reći da on sasvim očito i nažalost nije bio pod nikakvim utjecajem dva velika suvremena filozofa, a koji su upravo u njegov vrijeme napisala puno toga bitnog i dubokoumnog o Nijemcima, Židovima i Grcima. Čak su se njihovi uvidi u nekim aspektima susreću sa Heideggerovim. Tu mislim na radove Hermana Cohena i Franca Rosenzweiga. I to je, čini mi se, sve skupa prilično na štetu i njegovog mišljenja, kao i njegovog etičko-političkog habitusa. U Crnim bilježnicama bavi se Heidegger zatim dosta i s problemom bolševizma, a kojega on izjednačava sa svjetskim židovstvom, što nažalost nije osobito originalno, jer puno se toga može pročitati još kod Hitlera, doduše u drugačijem i vulgarno-propagandističkom jeziku. Pri tome se uopće sa čuđenjem mora ustanoviti u kojoj se mjeri Heideggerovo shvaćanje nacionalsocijalizma poklapa sa specifično Hitlerovim pogledima, odnosno kako on izričito odobrava posebno Hitlerova postignuća. Tako, na primjer, hvali njegovu, sad zamislite ovo, genijalnu politiku izbjegavanja rata na dva fronta. Svakako, bilo bi neophodno izazovno nešto više reći o Heideggerovom shvaćanju bolševizma općenito, ali to sad ovdje ne mogu. Ali ipak moram učiniti jednu napomenu. Naime, on na jednom mjestu kaže kako se on bavio Rusijom od 908. do 909. i to sa politikom nije imalo naravno ništa zajedničkog. No da pogledamo kako se Heidegger nakon 30 godina bavljenja sa Rusijom vidi aktualne odnose u Rusiji, a koja je sada postala bolševističko-komunistička, a to znači po Heideggeru da je putem židovskog duha otuđena od vlastite biti. Prvo, navlastita Rusija, naglašava Heidegger češće, upravo je po svojoj biti strana marksizmu i komunizmu. I ja bih rekao, to je dakako neposredno uvjerljivo, budući da utemeljitelji, niti glavni zagovornici tog učenja nisu bili Rusi. Dapače, moram reći da je jedan od prvih i najutjecajnijih kritičara Karla Marksa, njegovog učenja, bio Rus Bakunin. To je sigurno Heidegger znao. Zatim Heidegger češće ističe sa velikim patosom kao novu i veliku istinu i uvid da bolševizam nije ni azijatski, ni slavenski, već, citat, proizlazi iz zapadnjačko-zapadno i zapadnjačko-zapadne novovjekovne racionalne metafizike. I upravo radi toga nema nikakve nužnosti, citat, iz obzora povijesti bitka za sukobljavanje između onog njemačkog i ruskog. Osim toga, nastavlja Heidegger, postoje bitne sličnosti između onog njemačkog i ruskog, ali se ta tvrdnja nažalost ne obrazlaže dalje, kao što je opće često slučaj u tim bilježnicama, se nešto tvrde pa se poslije opće ne razlaže. Te nam samo Heidegger priopćava, citat, da je neotkrivena tajna onog ruskog položena iza svake metafizike i kršćanstva, i to, citat, u misaonom iskazu o provaliji bitka. Čini mi se da se spravo može biti iznenađen sa misaonom nedostatnošću i osobujnim manierističkom površnošću tih stavova,
a obzirom na epohalno značenje i dubinu i dalekosežno same teme. Inače, i to želim napomenuti, da su 1913. u Njemačkoj objavljeni politički spisi Dostojevskog i tamo se nalazi puno duboko umnih i dalekosežnih promišljanja odnosa Njemačke i Rusije o različitostima, sličnostima i povezanosti povijesti i kulture oba naroda. I to je djelo Dostojevskog u tadašnjoj Njemačkoj bilo jako, jako čitano i u njemu se jako puno raspravljalo. Nažalost, o tome ne postoji bilo kakva uputa kod Heideggera, iako je on zasigurno poznavao te tekstove, te na koncu, na njegovom su radnom stolu u Freiburgu, 1919. stale dve slike. Jedna je bila Pascalova, druga Dostojevskog. U istom se kontekstu nalazi niz prilično trivialnih Heideggerovih invektiva naspram takozvanog amerikanizma i posebno protiv Engleske. Međutim, i tu se mora ustanoviti nedostatna originalnost tih napada, jer sadržano sve što je tu već sadržano sve je to već obznanjeno 20 godina ranije kod Maxa Schellera, doduše, ako se tako smije reći, izraženo na daleko duhoviti i elegantni način, bez Heideggerovih često gotovo grotesknih preuzetnosti mišljenja, povijesnosti bitka. Ponekad sve to prelazi pravu mjeru dobrog ukusa, na primjer kada Heidegger objašnjava osrednost i metafizičku nesposobnost engleskog duha činjenicom da nema engleskih prevoda njegovih djela. Međutim, tu se osim toga i nalazi ozbiljna filozofsko-povijesna promišljanja, a iz obzira povijesnosti bitka. Tako kaže, bit Engleske, odnosno zapadno-liberalno, o biti Engleske, odnosno zapadno-liberalno-demokratske države. Tako on smatra da je Engleska gledano bitno kao država Sjedinjenih Sovjetskih Republika. Tako on vidi Englesku. Samo je, citat, građansko-kršćanska forma engleskog bolševizma najopasnija. Dakle, još opasnije od Sovjetskog saveza. Bez njenog uništenja ostaje novovjekovlje dalje održavano. Kraj citata. Nažalost, ja o tome sad više ne mogu dalje govoriti, ali to je jedna vrlo zanimljiva tema iz tih tekstova. Tekst crnih bilježnica pokazuje nam kako je Heideggerov duhovni nacionalsocijalizam bio očito osobito radikalan, dok je njegova takozvana kritika realnog nacionalsocijalizma bila kritika, kako sam često navodi, samo različitih nedostatnosti i polovičnosti tog početka. Po Heideggeru se pokazuje kako su u okviru realnog nacionalsocijalizma radi o stanju, citat, gdje stare ploče vrijednosti još uvijek nisu razbijene. I bijeda vrednota građansko-metafizičkog svjetonazora još uvijek postoji. I gdje se različiti malograđani, gdje su se različiti malograđani i purgeri proglasili vođama, pa se čak drže za stvaraoce nadolazećeg vremena. Iz takvog se raspoloženja razvija kod Heideggera skoro groteskna turobnost povodom užasnog nedostatka razumijevanja za od njega koncipirani i zagovareni novi početak, kao i nedostatak genuinog uvida u unutarnju veličinu istinu tog pokreta. Tu stoga nastaje njegova usamljenost i očajanje iz obzira povijesnosti bitka. U tom smislu je sasvim plauzibilno da je on cijelog života ostao na osebujan način nacional-socijalist, a tekstovi crnih bilježnica to su dokumenti takvog osvještenja, takvih promišljanja. Heideggerova ovdje iznijeta promišljanja nisu bili nikakvi aforizmi životne mudrosti, već se tu radi, kako on sam navodi, o skoku unaprijed u istinu bitka.
I osim toga odgovaraju ta promišljanja jedinstvenosti trenutka, a svakako su vrlo udaljena od opisa, kako sam kaže, sadašnjeg stanja. Stoga se i Heidegger može ponekad retoričko i melakolično pitati, citat, kada bi trebao doći taj novi dan? Iako on dobro zna da samo, citat, zalutali mogu promijeriti vrijeme, prostor, bitka sa onom strašću, postojanošću i odlučnošću, a koji su potrebni da uopće bude svjetlina bitka. I ništa više. Da bi se to uopće moglo zahvatiti, pojmiti, mora se biti, kako kaže Heidegger, citat, čvrst i sebe nositi naprijed u nadolazeći bitak. Kraj citata. Isto tako filozofija, citat, mora ostati čvrsta i držati se na vjetru svog juriša. A to znači, citat, onaj koji ostaje čvrst, iskusit će pravo čvrstine. Kraj citata. I jedino to može biti briga za sadašnje stanje nacije. Inače se ostaje, citat, u dobro održavanoj močvari zbiljnosti izmjenjivih beznačajnosti. Dakle, to je svakodnevnica. Po svemu sudeći, tako vidi Heidegger svoje mišljenja naspram manje vrijednih apologeta nacističkog režima. Nakon Drugog svjetskog rata, Heidegger vidi Njemačku kao zemlju zaposjednutu od pobjednika, a koju oni još i dalje sistematski uništavaju, te se pokazuje da je tadašnja Njemačka bila koncentracioni logor kakav svijet još nije vidio. Ali pri tome se još važnije, a pri tome još važnije da svijet to ne želi vidjeti. Zatim prema Heideggeru samo naivni mogu misliti da se pri tome radi o kazni za nacionalsocijalizma. Pa u vezi toga postavlja dvije tvrdnje. Prvo, zapravo pronađena je povoljna prilika, ne, ona je u posljednje dvije godine organizirana i to svjesno, da bi se pokrenula ova opustošenja Njemačke od saveznika. I drugo, najteže i najprepornije naše sudbine sastoji se u tome da li mi nalazimo ono vlastito i čuvamo ga. Kraj citata. Odnosno, radi se o tome da nam svjetske sile sada hoće, citat, oduzeti našu vlastitu zadaću. A to znači da budemo prihvaćeni u svjetsko poslovno poduzeće kao obespravljeni. Dakle, to je nakon rata. Tine stavovi pokazuju kako nakon rata Heidegger promatra Njemačku kao žrtvu, da pače mogli bi se čak pomisliti da se u svemu tome radi o nekoj zavjeri u povijesti bitka. Obzirom na takav načelni stav, za Heideggera se problem krivice za zlodjela nacionalsocijalizma i rata, da kako iz njegove perspektive povijesnosti bitka, postoji na sasvim drugačiji način. U tom se kontekstu Heidegger pita da li je trpljenje tog ponižavajućeg stanja okupacije, dakle nakon rata, mišljeno iz usuda, nije li to još jedna bitnija krivnja od kolektivne krivnje? Dakle, sad ovo je kolektivna krivnja pokornosti. A koja se u biti ne može čak ni mjeriti onim užasima plinskih komora. Dakle, stanje je još gore nego u Auschwitzu. Zatim se Heidegger pita, ne radi li se isto tako o krivnji kada se zaboravlja, pazite ovo, kada se zaboravlja na 300. obljetnicu rođenja Leibnica, da pače, pita se Heidegger, zato ne znači da se tu radi o jednoj užasnoj nemoći mišljenja, dok se istovremeno pred nama odvija, dakle zaboravlja se na 300. godišnicu rođenja Leibnica, pred nama se odvija, citat, ta galama oko nestanka mnogih, koji se i ne poznaje. Sad kaže, ne kao da bi se to trebalo nekako opravdati, jedino se ovdje radi o mjerilu i položaju.
Dakle, šta je više, rođendan, obljetnica, ova ili ovo? Drugim rječima, ako tog problema krivnje, Heidegger se konačno pita da li u onom bitnom nema nikakve strogosti i nikakve odgovornosti. Doista, moram reći, nije lako objasniti i shvatiti smislo takvih tvrdnji, jer zapravo nije sasvim jasno, radi li se tu o potpunoj zaslijepljenosti i zabludljelosti osvještenja iz perspektive povijesnosti bitka i mitomanskog izokretanja smisla povijesnih događaja ili pak o osebujnom i ciničnom egomanskom prezdiranju svega ljudskoga. Međutim, Heideggerovo navlastito određenje uloge židovstva u obzoru povijesti bitka glasi, citat, sporazumijevanje sa Engleskom ne pogađa bit povijesnog događanja, a koje sada Engleska igra do kraja u okviru amerikanizma i bolševizma, to jest istovremeno također i svjetskog židovstva. Pitanje uloge svjetskog židovstva nije nikakvo rasno, već metafizičko pitanje o vrsti ljudskosti, u potpunosti nepovezane, a koja može preuzeti svjetsko povijesnu zadaću iskorijenjenja cjeline bića iz bitka. Kraj citata. U daljnjim izvođenjima promatra Heidegger očito duhovna stališta koja se označavaju kao pacifizam i liberalizam, kao nešto tipično židovsko. Stoga je po njemu takav duhovni habitus omogućio, citat, privremeno židovsko osvajanje u moći u metafizici zapada. Kraj citata. I time su sebi židovi, citat, pribavili utočište u duhu. Ali se ta njihova pozicija razotkriva kao, citat, očitovanje jedne prazne racionalnosti i sposobnosti računanja, te stoga ostaju, citat, izvorne, početne i buduće odluke i pitanja nepristupačna toj rasi. I odmah nadovezujući se na određenje te rase, kaže Heidegger da Husserlova fenomenologija, citat, nigdje nije prodrla u područje bitnih odluka. I da bi taj njegov napad na Husserla bio potpuno jasan, kaže Heidegger izričito da se to događalo u povijesnom trenutku kada se radilo o najvišim odlukama. Naime, o utemeljenju istine bitka. Tako se može vidjeti kako bit povijesti dolazi do, citat, prvotne odluke između bitka i ništa, te se tu razotkriva dva uvjerenja koja se doduše prokazuju kao puki izdaci metafizike. Prema tome radi se o imperialističko-ratničkom i ljudsko-pacifističkom načinu mišljenja, a koje koristi internacionalno židovstvo kao sredstvo svojih svjetsko-povijesnih mešetarenja. A to znači izigrati i jedno uvjerenje naspram drugog i tako sve međusobno suprotstaviti i na taj način uloviti u svoju mrežu. U sve to po Heideggeru isto tako treba pribrojiti, citat, psihoanalizu židova Freuda. Međutim, kako on kaže, oko toga se zbilja ne treba uzbuđivati, jer to brbljanje je čisti nihilizam. I to neću dalje komentirati. U daljnim izvođenjima izgleda Heidegger doista misli da su sve novovjekovne revolucije, on ih i sve nabraja, proizišle iz židovsko-svjetsko političkih mešetarenja. Pri tome, zapravo te evolucije bitno napadaju zapad dok on to ne shvaća i da pače lakomisleno zamišlja da se bori protiv njih. Zatim u nekoj vrsti zaključnog stava tvrdi da je u toj borbi za svjetsku prevlast, dakle između imperializma jednog i drugog, i onako potpuno svejedno tko pobjedi ili doživi poraz. Jer se sve to odigrava na razini istrošene metafizike. Drugim riječima,
Sve je to jako udaljeno od zbiljskog novog početka, od zbiljskog novog početka povijesti. E sad, te rečenice se često kod različitih interpreta uzimaju kao radikalna kritika nacionalsocijalizma. Ja u to sumnjam, moram priznati. Heidegger zatim kaže kako rat može biti užasan, ali još je užasnije kada Židovi, odnosno narod koji nije svjestan vlastitog iskorjenjenja i bez povijesnosti je, stvara historijsku dimenziju ogromnog brbljanja i propagandni teatar protiv Njemačke. A sve se to događa, citat, bez žrtve u krvi i izvanjskih razaranja. Te se na taj način u bezuvjetnom proračunu osigurava svoje biće, kraj citata. Ta se tvrdnja uz to još pojašnjava time da na internacionalnom planu, citat, emigranti pušteni da izađu iz Njemačke, djeluju na internacionalnom planu protiv Njemačke. Sad se možemo pitati da li on tu misli na Thomasa Manna ili na niz svojih učenika koji su pobjegli iz Njemačke. Međutim, dodaje Heidegger, u svemu tome Židovi postaju sve jači i na podmukli način se moraju Židovi citat, nigdje sudjelovati u ratnim djelovanjima, za razliku od Njemaca koji moraju, citat, žrtvovati najbolju krv najboljih vlastitog naroda. Ne znamo da li tu možda misli na svoje sinove. Nakon toga Heidegger zaključuje sljedeće. Nekršćanin i kršćanin su refleksivni pojmovi koji su međusobno uvjetovani, to jest oboje su iz istog bitnog temelja. Naime, potječu iz židovstva. Pa iz toga slijedi da u središtu kršćanskog zapada vlada, to je citat, u središtu kršćanskog zapada vlada princip razaranja. Kraj citata. A to razarajuće pokazuje se kao izokretanje svršenosti metafizike. Hegela preko Marksa. Kraj citata. Time se u okviru povijesti bitka zbiva nešto posebno, naime, bori se ono bitno židovsko u metafizičkom smislu protiv židovskog. I time je dosegnut vrhunac samouništenja u povijesti. Prema tome, nakon što je na ovakav način holokaust objašnjen iz obzira povijesnosti bitka kao osobito i navlastito samouništenje, Heidegger dodaje još jednu napomenu, tako reći, u vlastitoj stvari. Naime, kaže on, tek je u tom kontekstu opće moguće procijeniti kakvo značenje može imati mišljenje posvećeno ovom andenken, ovom iz promišljanju, na prikrivenu početnu bit zapada. Kod Grka, gdje je to andenken, ostalo izvan židovstva, a to znači i izvan kršćanstva. Tome on dodaje nešto što se izgleda odnosi na njega osobno. Citat, navlastite revolucionar ne donosi niti novo, niti čuva staro. On pobuđuje na ono prvotno. Kraj citata. To je napisano 42. i doista posvjedočuje i osvještava na sasvim originalne uvide u istinu lukavstva i bludnje povijesti bitka. A kada se govori o Heideggerovom odnosu naspram židovstva i holokausta, nikako ne treba zaboraviti i podsjetiti da postoji to davno prije objavljivanja crnih bilježnica izvanredno važna Heideggerova pismena očitovanja o tom problemu, pri tome mislim na opće poznatu raspravu sa njegovim učenikom Marcuseom neposredno nakon rata. U toj prepisci on je postojano zauzeti bilo kakav jasan stav o holokaustu, ali je bio dovoljno razborit, pa tom prilikom nije iznio svoje stave o tim događanjem iz obozora povijesnosti bitka, kao što je par godina ranije to napisao u crnim bilježnicama.
ali je iznio niz vulgarnih i maloumnih, kao što mu Marcuse spočitnuo, optužbi spram saveznika, doista tipičnih za nivo razgovora po njemačkim pivnicama od rata pa još uvijek do danas. Heidegger nadalje naglašava da je taj rat, odnosno novi početak, mogao imati smisao, citat, kada bi se u duhovne odluke zapadnjačke povijesti odvažili boriti se za prikriveni duh Zapada, za sačuvani duh Europe. Jer inače, kaže on, njemačka krv bit će prolivana za badava. Taj sačuvani duh Europe bio je za Heideggera, kao što on neposredno naglašava, pohranjen u Helderinovom pjesništvu, to je su Heideggerovim interpretacijama tog pjesništva. Najvećim postignućem Helderinove poezije pripada njegovo razumijevanje grčkog duha, a koje je daleko nadmoćno Goethevom puko svjetsko građanskom stajalištu i stoga svakom puko metafizičkom humanizmu. Time se ponovno vraćamo na problem humanizma u kojem Heidegger daje jednu prilično neobičnu primjedbu o pismu humanizmu. Tako kaže Heidegger sljedeće. Citat, mladi Njemci koji su znali o Helderinu, oni su, citat, suočeni sa smrti, drugačije mislili i doživljavali u ratu. Nego što se to inače misli. Valja se zapitati kako su to oni drugačije mislili, nisu li to bila iskustva s onu stranu tradicionalnih vrijednosti humanizma, a kojima je Heidegger govorio u svom radu uvodu metafiziku, gdje označuje čovjeka kod Grka kao nasilno biće. Prema Heideggeru jedino se kod Helderina može iskusiti onaj kod Grka skriveni i uskraćeni smisao došladašnjeg čovječanstva, a tamo se tada, citat, najavljuje bitna mogućnost odnoska ka bitku. Tako nešto ne može postići nikakav subjekt koji je ostao u području metafizike, već jedino biće, tu bita koji je upućen na utemeljenje istine bitka. Evo, ja ću biti sada gotov. U pismu humanizmu primjenjuje Heidegger vlastitu kritiku tradicije na smisao pojma humanizma, budući da on sve dosadašnje vrste humanizma drži za proizvod istrošenog i pukog metafizičkog mišljenja. Drugim riječima, za Heideggera može homo humanus biti shvaćen i važiti samo kao pastir bitka, dok sva ostala određenja ostaje ispod navlastitog dostojanstva čovjeka. Stoga se kod Heideggera radi o sasvim različitoj vrsti kod humanizama od svih dosadašnjih, naime tu se misli ljudskog čovjeka iz blizine bitka. Što više sada se Heideggerov humanizam ne može više stavljati čovjeka u središte brige, ali zato on ekstremno humanizira bitak u smislu nečeg nadbožanskog, nekog više opstojećeg, rabeći pri tome metaforičko-mitologijski način izražavanja. Oprečno takvih Heideggerovih stajališta može se argumentirati kako se europski humanizam, a i koji potiče od kasno rimske antike, najvažniji su izvor Ciceronovi spisi, povijesno konstituirao više navrata u smislu razvoja tradicije humanizma kao dostojanstva čovjeka. To ide od renesanse, to ne ide samo od renesanse, to već počinje od Protagore, Platona, Aristotela, pa do Herdera, koga interesantno Heidegger uopće ne spominje. Zaključno se može ustanoviti kako je Heidegger u svom pismu o humanizmu pojam zapadnog humanizma prilično jednostrano predstavio, naime naprosto puko tvrdeći da se pokraj tradicionalnog rimskog, romanskog, to jest europskog poimanja humanog, postoji jedno izvornije grčko shvaćanje. Međutim, se samo o tom prvotnom shvaćanju humanog može sadržajno vrlo malo reći, osim na negativan način, naime da se tu radi o metafizičkom, to jest nedostatnom određenju čovjeka, dok se vrhunac tog procesa koji se karakterizira kao zaboravak bitka iskazuje kao novovjekovni subjektivizam i liberalizam. Evo,
Toliko, hvala najljepše.